tu na Zadru. Indija, Pandžabi. Punjab. To je sjever. Da, sjever, u blizu Novi Delhi. 300 km zapad od Novi Delhi. Kako si ti došao u Hrvatsku? Došao sam zbog putovanja. Da. Kad sam radio u Minke, negdje mora ići za nove godina i onda nekako sam vidio da ima neki priliku za Hrvatskoj i je bio bus do Zagreba. I onda je bio ok, ne samo Zagreb, može neki drugi. I da, nekako sam odabrao Zadar, nego drugi Split ili Rijeka ili Da bi drugo. baš nešto u Zadru dobro bilo, pasalo. Ajmo, tako možda Wikipedia je rekao. Ili Google Maps. Tako. To je bilo prije koliko godina? Sada neki 4,5 godina. Da, to 14 i 15 nove godina kad sam došao prvi put za putovanje. I što si došao ovdje i evo mene? Da, tako nešto, da kad sam došao u Zadru i da, ovdje je bio lijepo za mene. Prvi dan sam osjećao da će biti dobar ovdje vrijeme. Dobra vibra. Da. I onda, da, ja sam ostao moj cijeli praznik ovdje, a nisam išao do Zagreba. Znači, pukao te Zadar. Koga Da. si prvo sreo tad, kako ti je to krenulo, kako si se zaposlio ovdje? Da, kad sam došao i prvi dan mi smo našli, Neno i ja. I onda vratio sam svaki dan ovdje na kafiću kad sam došao prvi put, tako da onda mi smo bili na kontakt. Kako smo se sreli, pošto okrutno igrom slučaja, rekli bi. I onda je Kušo bio na ovom kantunu, ovdje ovo je 3 kantuna. I ono kao, a mi zovemo u slengu bermudski trokut. I onda je Kušo pogledao kroz prozor, ja sam radio u crnom kimonu i samo sam ga pozdravio. Na ovaj starohrvatski pozdrav, Faljen Isus i Marija. I Kušo samo ozdravio i moj gost unutra kaže, ovaj će ti se vratiti 100%. I onda je Arun išao na večeru i kad je večerao i otkad je ušao doma, došao doma i ostao zauvijek doma. Radio Zadar. Odlučio sam već kad sam došao ovdje, već sam odlučio da ja neću raditi više kao informatičar. Inače si informatičar. Da, jesam. Nisam znao što ću raditi i gdje ću ići. I onda kad sam došao ovdje, onda sam odlučio da doći ću u Zadru i ćemo vidjeti što ide dalje. Da. I onda poslije neke 6 mjeseci ja sam završio moj posao u Minken i došao sam ovdje. Onda sam počeo raditi kao volonter u blizu Sene. Tamo sam radio mjesec dana kao volonter za supovi. Tamo je bio centar za supovi, tamo sam radio. I prošli sam radio u Medviđu. Da, tamo neki... Medvići, da. Da, tamo jedan prijatelj moj sada i on je radio za neki ranč, Iko ranč tamo. Da, i tamo sam radio 2 mjeseca dokad nije bio puno zima. I onda sam vratio ovdje za nove godine opet. Išao sam onda do Italije, opet raditi kao volonter. I radio sam tamo za godina dana uskoro kao volonter od Milan do Sicilija recimo. Poslije sam vratio opet u Zadru. Radio Zadar. Ovdje si imao djevojku tad već ili Irena, tvoja Da, supruga? da. Kako ste se vi upoznali ovdje? To isto ovdje smo. Sve ovdje? Da, sve ovdje u Znači, kafiću. jeste se ženili ovdje? Da, mala festa je bio tu, ali velika festa je bio u Medviđu, da sam radio kao volonter. To taj ranč koji mi smo Kako ste radili. prihvatili u Medviđu? Kad sam radio na taj selo, samo ja sam gore i onda dole je jedan čovjek koji ima ovce. I to je to. I to Ništa je to. drugo. I onda na vikend dolazi gazda i onda da, mi radimo malo zajedno. Ja sam išao od taj ranč na pješke, na džir, doli do Obrovac i Benkovac. Je bio lijepo tamo. Reci mi, je li kod vas krava sveta životinja u Indiji? Da, i je. I više za Hindu, Aha. da.
da koji su Hindu, za njih naravno je vjera do vjera, imamo kršćani, muslimi isto, za njih nije tako. Za vas? Za vas je negdje između. Sikizam je počeo iz hinduizam i tako da ljudi ne jede isto krava, ali više je od socijalne, da imamo prijatelje isto koji su hindi, imamo prijatelje koji su musulmani. I onda tako, to nije baš puno dobar da ako sjedimo i onda jedan jede krava ili svinja, da kad muslim ne jede. Puno više kokos jedemo nego krave i svinje. Punjabi. U Punjab naravno puno više je sikizam, ali još imamo dovoljno hinduizam i onda će biti musulmani, a imamo kršćani isto. Neki malo posto, ne znam koliko, manje od 1% će biti budizam i džajnizam isto. Da. Ali tako postoji, samo je malo razlika da ima više sikizam u Punjab, ali na svaki dio u Indiju će biti skoro svaka vjera, samo da koliko posto postoji. Za cijela država imamo, mislim da skoro neki 80% hinduizam. Koliko ja mogu govoriti o vjera, da ne postoji baš kao Bog, da koji je jedan Bog i samo postoji da imamo nešto koji ne možemo vidjeti, ne možemo dirati, ne možemo osjećati, ali svugdje je. Prvi riječna knjiga isto to zove Ek Onkar. To je samo da su stavili jedan, da je Om, ali samo je jedan Om i to je to, gotovo. Na taj vibracija postoji, to je, može biti vibracija, to je kao i istina. Da ti fali Punjabi? Ne baš, mene nikad je bio tako. Ja gdje idem, mene je tako dobar. Da, ti si stanovnik svijeta. Možete tako, ne znam za svijeta. Nisam vidio cijeli svijet i onda ne znam ako idem negdje da ne mogu živjeti. Recimo, jedan stvar je ne mogu živjeti kad je veliki gradov. Ne želim veliki grad, može biti Novi Delhi, London, Paris i tako, ne želim tamo. Samo male sredine. Što kažeš na more? Sad, prošle godine sam učio malo plivati. Aha, plivaš, leđno? Samo na leđa. Malo mogu na prst, ali ne mogu disati na more i onda ne. I onda idem samo na leđa i tako, super je. Puno dobro za tijelo, isto da je upusten poslije kupanja. Sport ništa? Ne, igram sport, ali nogomet ne igram. Ne, ja ne volim kontakt sport. Tenis? Da, ja igram badminton, da to imamo klub ovdje, badminton Zadar, to ja vodim i radim kao trener i market i predsjednik i za web stranice, za Facebook, sve za. Kako se to igra u Zadru? U Zadru naravno ne postoji badminton, recimo kao drugi grad u Hrvatskoj, najviše je u Zagrebu ovdje. U Zadru ne postoji badminton kao sport. Ima drugi klub, želimo da idemo dalje, a imamo više djecu nego koliko imamo do sada. Praviti badminton kao sport u Zadru i u Hrvatskoj prvi cilj da ljudi zna da Zadar igra badminton. Radio Zadar. Imaš pozitivnu energiju. Kako su svi ljudi u Punjabiju ili? Za toga morate putovati do Punjab. Budem. Ali preporučujem da je bolje ako idete na neki na nove godina, da 11, 12, 1, 2, ovaj 4 mjesec će biti. Zbog klima ili? Da, zbog klima. Ako idete sad, ne znam točno sada ako je počeo kiša ili ne, ali je bio već 45 stupnja kod nas. Sad je vremena da ići do Himalija, da koji su male selo i gradovi tamo, gore na Himalija. Himalaja? Himalaja, da. Tamo je vremena sada. A ako idete
u zimu, a onda ne možemo, da nema cesta, ne možeš ići tamo. Kažu ljudi da si jako ljubazan, da uvijek pozdravljaš. Jeli su te to odgojili tako ili ti si takav? To mislim da je od ljudi po ljudi i dio po dio isto je razlika. Kod nas je, naravno ja sam malo drugčije isto, možda zato ja sam ovdje, da nisam negdje u Kanada, London i tako. Recimo ako idemo neki veliki grad, London isto, ne možete vidjeti tako, zato što imamo puno ljudi, a imamo svoj posao da mora ići, ne mogu vidjeti lijevo desno. I možda da ja sam uvijek bio na neki mali gradovi, tako ja volim i možda to je isto razlika da ja volim tako da pozdraviti svi. Kad ima 4 ljudi, naravno mogu pozdraviti. Ako na 1 minut moram pozdraviti 100 ljudi, ne mogu pozdraviti i raditi. Ne je ok, ako je posao tu, 5-10 minuta na pješke, aj super je to. Jeste se Zadar i ti zaljubili na prvi pogled? Da, tako je bio Basel. Prvi dan kad sam sletio i došao do hotel, osjećao sam da ovaj Basel će biti super. I tako je bio. I kad sam došao u Hrvatskoj isto, bus je došao u Zagreb, naravno iz Minken prije, ali Zagreb je veliki grad i možda zbog toga nisam osjećao ništa. Ali kad sam došao u Zadru, malo prije od Murvisa, da kad počeo ovaj Zadar i osjećao sam da ovdje će biti bolje. I onda kad sam došao, naravno poslije 2 dana, osjećao sam dobar i rekao sam u Zagreb da neću doći više i ja ostajem ovdje u Zagrebu. Za mene da život je kao rijeka i onda ja ne idem protiv rijeka, ali di ide rijeka, tamo ide ja isto.